Za predsjednika, kako sam već rekao, mi predlažemo gospodina Anđelka Krupačku iz razloga što je on zaista tu puno radio i mislimo da je on sada osoba koja može najbolje voditi ovu stranku u Petrinji. Ukoliko smo za, ima li ko protiv, suzdržan, nema. Konstatiram jednoglasno. Hvala, jednoglasno smo odradili. Današnjim danom ja sam ispred gradske organizacije Petrinja izabran jednoglasno za predsjednika gradske organizacije i ovim putem zahvaljujem svim članovima gradske organizacije i ostalim prijateljima koji su mi dali podršku kako u osnivanju stranke, tako i u osnivanju gradske organizacije. Moram naglasiti da u ovome trenutku gradska organizacija Petrinja broji negdje između 50 i 60 članova. Ako uzmemo u obzir da smo svu proceduru oko registracije stranke i sada gradske organizacije utrošili 4 mjeseca, sve ukupno, procedura koja traje od sastavljanja akata pa do registracije u Ministarstvu uprave i sada na razini ustrojstvenih oblika gradskih i općinskih organizacija. Moram još posebno naglasiti što je vrlo interesantno, da je veliki odaziv mladih ljudi i to širom cijele županije, a to će pokazati daljnje aktivnosti jer slijede poslije ove skupštine isto tako ustrojstvo ostalih skupština na nivou županije, od Gline, Topuskoga, Dvora, Popovače, Siska, Kutine i Novske. Tako da u ovome trenutku obuhvatili smo kompletno područje županije, što nas jako veseli i nadam se da do kraja godine, da što se tiče gradske organizacije Petrinja, ja mogu s punom odgovornošću reći da će biti do oko 150 članova, to je pokazatelj interesa do sada. Evo, Hrvatska demokratska regionalna stranka, kao što javnost već zna, osnovana je 4. veljače ove godine, gdje smo u cjelini stranku formirali, međutim, kao što to je, moramo se širiti na terenu i danas imamo priliku u gradu Petrinji, prvu organizaciju u okviru Hrvatske demokratske regionalne stranke napraviti. Trenutno smo u aktivnostima za još 7 gradova i općine. Pa evo, mi smo danas u gradu Petrinji gdje imamo svečanu priliku po prvi puta organizirati prvu organizaciju gradsku unutar Hrvatske demokratske regionalne stranke. Nadamo se da ćemo biti na usluzi svojim sugrađanima, slušat ćemo što nam sugrađani poručuju i zastupati njihove interese i vjerodostojno se boriti da se ostvare projekti koje sugrađanima mi obećamo.